Ajde, tu si reći stane, tako i tu budu pisla. No, ajde, tu si stane, kako budu pisla. Evo, gleda kako je pisla. Dobro, tu se primi za trakicu. Ajde, tako, bravo. Gleda kako je lijepo, gleda. Uška klipa je lijepo. Imam još sliku da se mama ženila sa takvim pelom. Je.